Gospodin s vama. Čitanje Svetog Evanđelja po Mateju. U ono vrijeme reče Isus svojim učenicima: Ne mislite da sam došao ukinuti zakon ili proroke, nisam došao ukinuti, nego ispuniti. Zaista kažem vam, dok ne prođe nebo i zemlja, ni jedna slovce, ni jedan potezić zakona neće proći dok se sve ne zbude. Tako dakle, ko ukini jednu od tih, pa i najmanjih zapovijedi, i tako nauči ljude, najmanji će biti u Kraljevstvu Nebeskom. Ako ih bude vršio i druge učio, taj će biti velik u Kraljevstvu Nebeskom. Riječ Gospodnja. Slavne Hriste! Po riječima Svetoga Evanđelja uništuju se naši ljudi. Dragi brate, draga sestro, razmatrati život Isusa Hrista, razmatrati nakanu s kojom Bog preko Isusa, ali i svih svetaca, želi uputiti radosnu vijest svakom čovjeku, prvenstveno je veliki izazov. Velika mogućnost u kojom ne samo Božijom milošću, nego i našim htjenjem, našom suradnjom, postiže se zajednički dobar cilj. Božja milost sigurno čini najveći dio posla, ali jednako tako je bitno da svatko od nas pred Božjom milošću, zagovorom naših svetaca, prvenstveno nauči školu života po kojem bi pravilno vrednovali mnoge situacije, a onda potom to isto u životu ostvarili i podijelili sve ono lijepo i dobro da postane i korisno. Već smo na početku našeg trodnevnog razmatranja u pripravi blagdana Svetog Ante Padovanskog mogli primijetiti da najveće Antino čudo nije bilo njegova čudesa po kojima je poznat, nego najveće Antino čudo je bilo upravo njegovo obraćenje, njegov preokret po kojem, promatrajući svoj život pred Bogom, primjećuje da Bog, koliko god zadovoljan njegovim dobrom, ipak ostavlja prostor po kojem to dobro može biti bolje. Kada se mi obraćamo u molitvi Bogu, svetima, redovito kada smo u nevolji, redovito kad nam nešto nedostaje, ali ta molitva je prvenstveno molitva interesa. Molitva u kojem, tražeći od Boga direktno ili preko svetaca, pokušavamo nadomjestiti nešto što nam nedostaje. Jesmo li svjesni onoga što imamo i što propuštamo imati? Upravo na taj način, promatrajući svoju vjeru, kao i iskustvo mnogih svetaca, pa i Svetog Ante, možemo primijetiti da se život ne sastoji u preživljavanju po kojem bi se određene stvari nadomjestile, nego se život prvenstveno sastoji od izazova rasta u vjeri, rasta u kojem sa zadovoljstvom živimo stvarnost koju imamo, a mnoge poteškoće shvaćamo prvenstveno kao izazov, trenutak u kojem ćemo ne samo mi biti zadovoljni, nego i Bog s nama i bližnji s nama. Zato poprilično je osiromašenje veličine Svetog Ante Padovanskoga kada bi ga zazivali samo u nevolji, samo u potrebi. Samo onda kad nešto izgubimo ili želimo nadomjestiti nešto što nam, kako mislimo, nedostaje. Promatrajući život Svetog Ante, možemo primijetiti prvenstveno da Sveti Ante uvijek napreduje u vjeri, da on uvijek traži način približiti se Bogu,
s Bogom biti u zajedništvu. I upravo u tom zajedništvu prepoznavati mogućnosti s kojima Bog računa kako bi Ante bio sretan, zadovoljan, uspješan, plodonosan. Ne čini Ante čudesa zbog osobne promocije, nego zbog proslave Božije. I upravo tu ulazimo u veliku opasnost, da određene stvari činimo zbog sebe, zbog svog probitka, zbog trenutka u kojem trebamo mi doći na svoje, a zato nam dobro može poslužiti Bog i sveti Ante. Stoga ne čudi da upravo te interesne molitve često znaju biti i nerealne. Molitve koje nas umjesto približavanja udaljuju od Boga. To se najbolje pokazuje kada veliki štovatelji svetog Ante čine velike zavjete očekujući da će im Bog zauzvrat dati još veće stvari. Ali ako ne dobiju, onda kreće psovka, teške riječi i kletve. Postoji jedna šala koja pokazuje stvarnost u kojim se čovjek zna izgubiti. Kaže šala da je jedan učinio veliki zavjet svetom Anti, da mu Bog po zagovoru svetog Ante donese velika djela. Međutim, župnik je to čuo, tu molitvu pred kipom svetog Ante, i nije ga toliko iznenadila ta molitva, taj zavjet, koliko ga je zaprepastila reakcija samog vjernika, kako šala kaže, što će biti ako to ne dobije. On je obećavao svetom Anti velike djela, velike darove, veliku zahvalnost, ali ako ne dobije milost, onda je obećao svetom Anti da će mu razbiti kip. S obzirom, kako šala kaže, da je župnik jako dobro znao da tu molbu koju taj veliki takozvani vjernik moli neće biti moguće tako lako ispuniti, sa strepnjom je čekao dan kada bi to trebalo biti izvršeno. I naravno, nije taj čovjek dobio uslišenje molbe i pomalo ljutit, to je sigurno ljutit, krene prema crkvi. A župnika preduhitri i ako razmišlja, ako razbije ovaj veliki kip, bit će velika šteta, pa ću staviti jedan manji kip svetog Ante, pa ako ga i razbije, preživjet ćemo. I onda kaže šala, kada je ušao taj već ozlovoljeni vjernik u crkvu i umjesto velikog kipa vidio mali, ljutito kaže tom kipu malenom: mali, di ti je čača da ga razbijem? Upravo ova šala pokazuje stvarnost po kojem ljudi nekad nerealno traže od Boga. Zagovorom svetog Ante neke svoje milosti. Ma evo, uzet ću još jednu šalu, još jednu istinu koja pokazuje u kojem smjeru čovjek luta. Kažu po toj šali da je čovjeku obolila krava, a bila je u pripravi da se oteli. I obeća taj vjernik, ako se spasi tele, da će ga dati svetom Anti. I ozdravi krava, dođe tele, a čovjek jadan primijeti kako mu dobro tele, a on shvati da to tele treba da svetom Anti. Onda ga odvede na tržnicu i prodaje tele po niskoj cijeni, ali istovremeno pod uvjetom da će konop s kojim je tele vezan prodati po dvostruko ili trostruko većoj cijeni. I onda se ljudi čude zašto tele tako jeftino, a konop tako skup. Vrlo jednostavno, kaže čovjek, pa cijenu tog teleta ću dati svetom Anti, a ono ostalo od konopa sebi u džep. Stvarnost koja se kroz šalu nerijetko puta ostvaruje. Sveti Ante, dragi brate i sestro,
nije izbor želja. Sveti Ante nije naprava u koju ću ubaciti svoj zavjet, a dobiti milost po interesu. Sveti Ante je naučitelj crkve, onaj koji nas svojim propovjedima, svojim životom odgaja, po kojem bi u svojoj poniznosti, strpljivosti gradili odnos prema Bogu i bližnjemu, po kojem odnos neće biti odnos interesa, odnos kratkog vijeka, da se u kratkom dahu izmjenjuju oduševljenja i gorčenja, nego prvenstveno postepeni rast u vjeri, po kojem bi sa željom Božije blizine spremno proživljavali i ono lijepo i ono manje lijepo. Upravo na taj način, pokazujući svoju postojanost u vjeri s kojom Boga prepoznajemo i s Bogom drugujemo. Stoga nije čudno da se svetac čitavog svijeta tako često prikazuje s djetetom Isusom u krilu, koji upravo tom svojom konkretnošću života pokazuje da je Bog izabrao tog službenika da se u njegovom životu nastani, da u njegovoj blizini ostane i da upravo u toj blizini i kontinuiranosti života se Bog svakodnevno proslavlja. I to je jedan veliki izazov nama, koji dolazimo moliti se svetom Anti. Koliko god ta molitva bila korisna, ne smijemo samo na njoj ostati, jer se ta molitva tako često pretvara u interes. I lijepo nam u današnjem evanđelju Isus kaže da on nije došao ukidati prethodno, nego nadopunjavati. I molitva svetom Anti nikako ne smije biti naše silovanje Božje milosti po kojem bi Bog mijenjao prethodne stvari koje nama ne odgovaraju, kako bi se prilagodio našim željama, nego da bi upotpunjavajući naš život stvarao ozračje u kojem Bog prebiva, u kojem Bog naučava i u kojem Bog blagosilje. A što će nam više, brate i sestro? Što će nam bolje? Upitajmo se u određenim trenucima kada molimo zbog izgubljene stvari, koliko nam je ta stvar istinski potrebna? Jer možda istu stvar za koju danas s nestrpljenjem gubimo razum, sutra će postati suvišna pa ćemo je baciti u kantu ili možda negdje drugo. Tako i s ljudima, tako i sa mnogim životnim situacijama. Bog nam s razlogom ljude stavlja pred oči, ali u određenom trenutku nas dovodi u iskušenje po kojem i nedostatak nije kazna, nego iskustvo u kojem rastemo, donoseći plodove u svojoj strpljivosti, u svojoj jednostavnosti, u svojoj dosljednosti. Sveti Ante nije tek tako propovjedao. On je svoju propovijed živio. Sveti Ante nije tek tako postao svetac, nego on tu svoju svetost svojim životom zaslužio, da nije čudno da se upravo u ovim trenucima, kad se njegova duša preselila Bogu, stvorilo glas o njegovoj svetosti, koja je i potvrđena godinu dana poslije. Ta svetost, brate i sestro, nije rezervirana samo svetom Anti ili mnogim drugim svecima. Ta svetost je preporučena svakom čovjeku, svakom posebice vjerniku, koji će u svojoj iskrenosti rada na sebi, poslužujući se svojom pobožnošću, svojom molitvom, ali nadasve i svojom težnjom upoznati Boga, čitajući i proučavajući Sveto pismo, istinski doći do trenutka kada će nam se molitva i pred svetim Antom i pred presvetim Trojstvom i mnogim drugim svetima pretvoriti od onoga daj u molitvu hvala, molitvu zahvalnosti, molitvu
primjećivanja stvarnosti u kojoj živimo, u kojoj ne trebamo uvijek osjećati nešto što nam nedostaje, nego prvenstveno zahvaliti na svojoj prisutnosti i svojoj pažnji, ako je iskrena i potpuna, da se Bog kroz nas u ovome svijetu čovjeku približi i nadomjesti sve ono što ne postoji ili što nedostaje. Sveti Ante ne želi biti jedini svetac. Sveti Ante svojim životom želi stvarati ozračje u kojem bi svi tako lako prepoznali izazov svetosti kao nešto što nas izgrađuje. Upravo na taj način, promatrajući život i sveti trag ovog sveca, možemo doći do pokušaja preokreta, po kojem nam život neće ovisiti o 13 utoraka svetog Ante, niti o gracijama, niti o mnogim drugim stvarima, koliko god one bile pozitivne, nego će nam prvenstveno ovisiti o svakodnevnoj svjesnosti da s Bogom i svojim raskajanim i strpljivim srcem možemo učiniti obilje dobra i sebi i drugima. Amen.